Nikolu, prvo da čestitamo rođendan, srećan rođendan, čujemo od majke Melona da je bilo i ćevapa, a danas, također čestitam danas odlična utakmica, lepa pobjeda i također čestitam ulazak kao startera na Ol-Star utakmici 7. marta, znači puno lepih vesti. Da, tada nije baš ovako, baš na današnji dan primjenjuje Balašević, neki čovjek koji sam ja stvarno veliki fan like dela, tako da bile su malo pomešane emocije, čovjek koji je stvarno nisam stigao da ga upoznam lično, a to nisam da mu se zahvalim što mi je pomogao da prevarim moju ženu, sad je ta devojka da mi bude, tad niko da mi bude devojka, a sad žena, tako da to žao mi je zbog toga i mislim da je veliki gubitak za sve nas koji smo dovoljali, tako da to bilo su malo pomešane emocije. Što se tiče utakmice, najvažnije da pobedimo. Džamana odigrao se fenomenalno, promašio samo 4 šuta. Mislim Michael Porterio odigrao jako dobro. Čak i Falko je dobro vodio ekipu, pošto je sad malo starter, malo nije, tako da je to najvažnije da pobedimo. Što se tiče Ol-Stara, opet mi je drago što ću predstavljati Srbiju, Sombor, svoju porodicu na tom velikom takmičenju, ne takmičenju, velikom događaju i sve te ljude koje su iza mene, niko ne zna njihova imena, tako da je to drago mi je da ih predstavljam, barem oni znaju ko su. Dever Nagi se čudelju uveče još uvek na putu, a onda se vraćaju kuće gde utorak dočekuje ekipu Portlanda. Imaju još ukupno 6 utakmica do početka kraće pauze početkom marta pred Ol-Star utakmicu. Specijalno za RTS iz Čikaga, Aleksandar Žigić.